Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video Porsche centra Zagreb. Ja sam Tea, prodajna savjetnica za rabljena Porsche vozila i danas vam predstavljam 911 GT3. Pravi automobil za sve ljubitelje brzine i performansa. Sigurno primjećujete i LED matrix svjetla sa PDLS Plus sistemom koji osiguravaju vrhunsku vidljivost i daju agresivniji sportski izgled. Na stražnjem dijelu smještena su ekskluziv dizajn svjetla, kao i 4-litrini 6-cilindarski bokser motor. Zaista impresivno. Ova zvijer je opremljena motorom koji omogućava impresivne performanse. S PD mjenjačem GT3 ubrzava od 0 do 100 za samo 3,4 sekunde, dok njegova maksimalna brzina doseže nevjerovatnih 318 km/h. A zvuk, ovo je prava simfonija atmosferskog motora. Unutrašnjost je opremljena kombinacijom karbona i Racetex izvedbe, kao i paketom Plum Sport, koji uključuje lagana karbonska sjedala u obliku školjke, šrotove pojaseve u 6 točaka i roll bar koji služi kao zaštita od prevrtanja. Aerodinamične karakteristike, poput karbonskog krova, prepoznatljivog stražnjeg spojlera i tanka od 90 litara, omogućuju savršenu stabilnost i učinkovitost. I dobra vijest za kraj, ovaj 911 GT3 odmah je dostupan za kupnju. Za više informacija posjetite nas u Porsche centru Zagreb. Vidimo se!